Pevex, pokrovitelj emisije Pun pogodak. Dobroveče cijenjeni gledatelji, dobrodošli u Pun pogodak i ovoga ponedjeljka družimo se zajedno s vama u istom terminu u živo iz studija Slavonske televizije. Nudimo zanimljive teme, a odmah ću kazati na početku da će biti nogomet u većem dijelu emisije, ali po prvi put pričat ćemo i o drugoj HNL, i o prvoj HNL, i o trećoj HNL, naša standardna rubrika koju imamo na kraju emisije. Imamo jednu zanimljivu priču Zdenka Beliša. Naravno, ponudit ćemo sve ono što je bilo tijekom vikenda i NK Osijek koji ima utakmice 12. kolo, već slijedi kup utakmica sutra, ali glavna priča za sam početak bit će druga HNL i NK BSK iz Bijelog Brda i odmah ću pozdraviti mog glavnog gosta danas večeras u studiju, to je Tomislav Štajnbik, poznati trener i trener evo lidera ljestvice druge HNL. Tomislave, dobrodošli u našu emisiju, prije svega i čestitke na ovim sjajnim rezultatima i na prvom mjestu. Hvala na dobrodošlici, pozdrav tebi i gledateljima Slavonske televizije. Lijepo je biti trener BSK u ovim momentima. Kako ne, lijepo i doista imat ćemo lijepo o čemu i pričati, ne samo u ovih 10 odigranih kola, evo odmah ćemo krenuti sa ovom utakmicom u Zagrebu protiv Dubrave, pobjeda 2-0, zadržali ste tu vodeću poziciju, jeste očekivali još jednu takvu rutinsku pobjedu? Pa prije utakmice bilo me malo strah zato što pred nama je utakmica protiv Dinama u kupu u srijedu, a otišli smo u Zagreb sa nekolicinom igrača koji su ostali u Bijelom Brdu jer su ozlijeđeni, odnosno imali su kartone. Tako da sam, moram biti iskren, pribojavao sam se malo te utakmice, ali igrači koji su igrali, igrači mlađi koji su ušli umjesto ovih standardnih, pokazali su se jako dobro, tako da smo potpuno zasluženo pobijedili Dubravu. Tako je, da, Dobrijević u 21. pa Mihaljević u 67. minuti golovi. Tomislav, ova ekipa je raznovrsna što se tiče strijelaca, jako malo primate, zabijate, ali evo nemate više ni onakog istaknutog golgetera kakav je bio Dabro, jel tako, što bi da. Još, kakvi bi tek bili da je Dabro ostao? Pa, Dabrini golovi prošle sezone govore sami za sebe, on je sad evo i u prvoj ligi zabija golove među vodećim strelcima, 5-6 golova ako se ne varam. Prošle godine nam je zabio 30 od naših 55, to dovoljno govori o njegovoj kvaliteti. Ali u ovom momentu mi nemamo takvog strelca, ali imamo momčad. Znao sam da moramo popraviti onu drugu fazu, a to je fazu obrane, da primamo manje golova nego možda prošle godine. Evo sada u tih 10 kola primili smo 9 golova, što je manje od gola po utakmici, a to je temelj da bi mi pravili rezultat. Druga liga je ozbiljna liga, seniorska liga gdje se igra za rezultat, naravno za bodove, a ovo sad kažem što smo primili tih 9 golova, samo na dvije smo primili u gostima po 3, čini mi se da 6 utakmica nismo primili ni jedan gol, što je dobro i što je temelj za naredne rezultate, odnosno nadam se uspjehe koji bi trebali doći u budućnosti. Tako je, gledamo sad ljestvicu druge HNL nakon 10 kola. Vi vodite sa 20 bodova i sad su tu Rudeš, Dugopolje i možda tom ovako, evo, ocjena ekipa koji su kandidati za vrh. Je li ovo realna slika zapravo ko ima najbolju ekipu i znamo da ima ambicije Rudeš jako velike. Evo, da malo opišete dakle tu kvalitetu momčadi. Pa, liga je ove godine možda još i više nego prošle podjednaka, gdje svatko može pobijediti svakoga, ne možeš upisati bodove unaprijed nigdje. Što se tiče tih momčadi, mislim da je Varaždin kao bivši prvoligaš možda po igračkom kadru, po svemu, po stanju u klubu, gradu, možda najveći pretendent za prvu ligu. Isto tako, Rudež je isto dosta dobra momčad i bili su već u prvoj ligi prije nekoliko godina, recimo te dvije momčadi možda izdvojio. Varaždin smo pobijedili kod kuće 1-0, u Rudežu smo izgubili zasluženo 3-1. To je možda jedina utakmica koju smo zasluženo od ovih do sada, ove dvije, izgubili. Njih dvoje, a svi ostali
ovi koji su u vrhu, i Zmijavci, ne znam, i Dugopolje i mi, smo isto dobre momčadi koje mogu pobijediti svakoga i sigurno ćemo se boriti za visok plasman. Mislim da ste sad i već, kad spojimo i prošlu sezonu i prije, najdugovječniji trener u drugoj HNL. Bilo je tu puno promjena, evo u Bijelom Brdu kako vam je tamo, sigurno vas puno cijene i pokazali ste se kao sjajan stručnjak i to govore rezultati. Jeste zadovoljni tamo, jeste? Pa jesam, naravno da sam zadovoljan, ja sam tu gotovo kao kod kuće. Što se tiče, kažem, toga svega, koliko sam dugo, da li sam najdugovječniji ili ne, ne znam, stvarno ne vodim tu statistiku, ali bit će sada za novu godinu da sam 2 godine u Bijelom Brdu. Meni je stvarno dobro. Što se tiče kluba, on je stvarno sređen od znači, same momčadi do uprave koja nas prati. Znači sve na nivou, to je mali klub, ali vidjeli ste naš stadion koji je stvarno lijep, koji je prošle godine napravljen. Ne možemo se žaliti na ništa, na uvjete za rad, na pratnju naše uprave prema nama, prema igračima, tako da je zadovoljstvo biti u ovom momentu trener BSK-a. Naravno, rezultati su ti koji diktiraju to, a mi u momčadi dajemo sve od sebe, ne bili što bolje. Odlično, da mi sad gledamo detalje ove prošle, posljednje utakmice u Bijelom Brdu protiv Dugopolja kad ste pobijedili 2-0 i vidimo taj teren sa umjetnom travom, izgrađena je jedna i tribina, doista uvjeti su sada puno bolji. Odmah možemo se prebaciti na ono što vas čeka u srijedu, Dinamo, osmina finala kupa, jedna velika utakmica, mislim Tomislave da će biti možda i tribine premale za sve zainteresirane. Evo i vi ste nam donijeli ulaznice pa ćemo i podijeliti gledateljima nekim očekivanja. Uopće Dinamo veliki favorit, ali mislim da će se i vas nešto pitati u toj utakmici. Pa vidite, utakmica u srijedu je šlag na tortu što se tiče BSK-a, nas koji ćemo izaći na teren. Očekujemo da bude puno gledatelja, da bude fešta u Bijelom Brdu. Mislim da je ovo najveći protivnik koji je došao u nekoj službenoj utakmici, čini mi se, do sad protiv BSK-a. Što se tiče utakmice, naravno da ćemo mi dati sve od sebe, probat ćemo odigrati najbolje što možemo. Očekujem da će mi se ovi neki igrači još sutra priključiti koji su danas i proteklih dana bili malo na strani zbog ozljeda, jer svatko želi igrati. Već sam danas čuo među njima, kaže, igrat ću s jednom nogom već. Tako da očekujem dobru utakmicu, nemamo nikakvo opterećenje, bitno je da damo sve od sebe i već samim tim ćemo pobijediti. Tako je, odlično. Evo i trener je dosta toga rekao, mi ćemo i vas, cijenjeni gledatelji, pozvati da nam se uključite u emisiju. Imamo evo 3 ulaznice za utakmicu u srijedu koja se igra u Bijelom Brdu od 15 sati, osmina finala Hrvatskog kupa, BSK Dinamo. Slobodno nazovite na naše brojeve telefona 203-444-203-666. Ako želite ići na utakmicu ili ako želite pitati našega gosta, trenera Tomislava Štari-Briknera, bilo kakvo pitanje u vezi njegove momčadi ili karijere, slobodno se uključite u emisiju. Što kazati još kad pričamo, evo, sastav vaš, nije to momčad sa nekim zvijezdama, što se kaže, igrači su dosta došli iz nekih nižih rangova natjecanja, ali neki su poznati ovi naši, poput Ilića, Čikvara, kapetan Mišić, jel bi izdvojili nekoga? Pa sami ste rekli, nemamo neku zvijezdu kao možda prošle godine što je bio Dabro, koji je bio strijelac, stvarno vrhunske kvalitete. Ovi igrači koji ste spomenuli, naravno u ovom momentu, ne znam, Ilić možda koji nam je kreator igre, ali zabija i golove, Mata Mišić koji je kapetan momčadi, iskusni igrač koji je prošao dosta toga. Tu je, ne znam, Periša koji je već bio u nekim prvoligaškim sredinama, mladi Đilas koji na golu brani sve bolje, odličan vratar. Stvarno nameću se neki mladi igrači, ne znam, Župan, da sad nekog Čikvar koji je već bio i u Osijeku. Imamo stvarno širok izbor vrlo mladih igrača. Ja očekujem da će neko od njih u budućnosti zakucati na vrata prve lige, kao što je to napravio i Dabro. Odlično, gledatelj već neko vrijeme čeka. Dobro večer, se čujemo. Stišajte malo TV, molim vas. U eteru ste. Izvolite. Izvolite, u eteru ste. Halo. Halo, dobro večer, u eteru ste. Izvolite. Za ulaznicu, jel' tako? Ulaznice može, gospodine. Evo, hoćete jednu ulaznicu ili idete još s nekim? Pa može, ako može dvije, nije problem. Ajde, evo, 2 ulaznice ćemo vama onda dati na ime i prezime. Hoćete pokupiti to na ulazu u klubu Bijelo Brdo prije utakmice? Od 13 sati su otvorena vrata stadiona. Ili može tamo? Može, hvala lijepo. Možete ime i prezime, molim vas. Orešković Stevo. Orešković Stevo.
Da. Dobro, evo dvije ulaznice za vas, hvala vam lijepo. Imamo još jednu ulaznicu za podijeliti. Da. Za vas, druge gledatelje, ako želite nazvati ili pitati nešto našeg trenera, vratimo se malo, Tomislave, na vašu karijeru, što kazati da bili ste u nekoliko navrata, dva, ona, ajmo reći, mandata u NK Osijeku, onaj najljepši nogomet, ako se može reći, treće mjesto sa mladim igračima od 2008. do 2010. Usporedba, samo sjetimo se tih vremena, kakva je bila besparica u klubu i sjetimo se onog intervjua vašeg odlaznog, kada je bilo, mislim, i prvi i drugi put, da zapravo niste mogli to više podnijeti. Kakva je sad situacija u NK Osijeku, doista nebo i zemlja, jel? Pa ja sam do prije dvije godine bio u NK Osijeku, vodio sam tu juniore, kadete i teško je to uspoređivati ono vrijeme i sada ovdje, jer je ovo sad potpuno neka druga situacija gdje trener razmišlja samo o momčadi. U ovom momentu je moj prijatelj i suigrač Bjelko tu, šef toga svega, oko dovođenja igrača, oko svega toga što je bitno za momčad, odlučuje on. Ono vrijeme kad smo mi bili, ja i moji suradnici, isto tako je bilo, atmosfera je bila dobra, ali znate i sami da smo igrali uglavnom sa domaćim igračima gdje su kasnile plaće, a očekivanja navijača i ljudi u gradu su uvijek najveća. Želimo Osijek na najvišim stepenicama, tako i sada. Onda to nije bilo moguće iz razno raznih razloga, kojem sam sad već i rekao, jel? Kvaliteta igrača je neusporediva. Onda su bili uglavnom naši mladi igrači iz škole, gdje u jednom momentu 2013. kad sam bio drugi puta potpisalo 10 igrača iz juniora profesionalne ugovore, jednostavno iz razloga jer nije bilo ni broja igrača da bi mogli krenuti uopće u pripreme. Tako da teško je to uspoređivati u ovom momentu i ono prije, a sad vidimo da Osijek naravno raste iz dana u dan, ovaj stadion koji se radi, novi vlasnici, nekoliko godina, sve je to već stabilizirano, diže se kvaliteta momčadi, stručnog stožera i to je sve stvarno, sve pohvale njima. Odlično, da, imamo još jednog gledatelja na liniji pa ćemo uključiti. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, čujemo se. Jel želite ulaznicu ili pitanje za našeg gosta trenera? Pa može ulaznicu. Može, imamo jednu ulaznicu samo. Je li to u redu? Problema, može. Može ime i prezime? Marijan Mesić. Marijan? Mesić, da. Mesić. Marijan, evo, podignete ulaznicu u srijedu, možete prije utakmice BSK Dinamo u Bijelom Brdu, od 13 sati se otvara stadion. Jel možda imate neko pitanje za našeg trenera Steinbichnera? Pa ništa, evo, da im presti poželimo i to je to. U srijedu, tako je. Hvala. Hvala vama lijepo na pozivu. Mislim, pričali smo još i vjerujem da će biti doista mama za publiku i ta utakmica, ali vaše igre. Vratit ćemo se na ovo što smo pričali sada u NK Osijeku. Kako postižete to, Tomislave, da sve ekipe koje vi vodite igraju nogomet sa puno golova i baš zato što su ti mladi igrači kojima ste davali šansu odmah, ajmo reći, upili tu vašu igru. Znači, bilo je tu i tih težih vremena, ali evo sad igranje u drugoj ligi, da ne spominjemo čak i u Malezi, to ćemo nešto kasnije, jel? Pa vidite, nema tu neke velike magije. Naravno da je puno toga i u radu i u viziji samog trenera, ali i u kvaliteti igrača. Moraš prepoznati šta imaš u slačionici, probat napraviti igru kako želiš, svoju ideju koju neko imaš. Kad sam bio u Osijeku, tada igrali smo dosta dobar nogomet, barem tako svi kažu, rezultati su tu potvrđuju, jer je puno tih igrača i napravilo ozbiljne karijere od tih svih igrača koji su tada u prvom mandatu, kažem, igrali. Kad sam bio drugi puta u Osijeku, to je bila isključivo mlada momčad, neki momci su iskočili poput Karla Lulića, koliko se sjećam, iz kadeta u seniore i napravili određene kvalitativne iskorake gdje su postali prvoligaški igrači, bili vani. Ovo sada u Bijelom Brdu, našao sam dobru momčad, dobru sredinu gdje su igrači, svi oko kluba, u klubu zadovoljni, svi daju sve od sebe, a to je osnovni preduvjet. Naravno da je kvaliteta svakim danom sve veća. Mi u stručnom stožeru sa upravom kluba, sa sportskim direktorom, pokušamo naći najbolje igrače u uvjetima koji mi možemo platiti. Tako i dovodimo te igrače, gledamo, selektiramo stalno i naravno da ja i moj stožer nastojimo najbolje napraviti što možemo kad govorimo o samom stvaranju igre, o osvajanju bodova, jer ovo je ipak seniorski nogomet gdje su bodovi ključni. Tako je, da nije ovo bez veze što smo sad pričali o tom načinu igre. Evo, dobio sam jednu informaciju da vam je jedan bivši poznati nogometaš Liverpoola dok ste bili u Maleziji poklonio dres i to vam je sam došao do vas i kazao: treneru, ovo je za vas, vaša momčad igra sjajan nogomet. O kome se radi?
Pa da, bili smo u Maleziji 2015. ja i moj kolega Ivo Vranješ, treneri, i u jednom momentu smo pobijedili u gostima na Sabahu, na otoku, momčad Sabaha, gdje je El Hadji Diouf, igrač Liverpoola, posle utakmice nekomu je tražio adres od mojih igrača, on je donio meni. Prije toga smo se bili samo pozdravili, poklonio mi ga je, što mi je bilo jako drago, jer ono, volim i Liverpoola, i to je bio stvarno vrhunski igrač. Sjajno, da, i moramo se malo, Tomislav, opet vratiti, znamo, već smo puno puta pričali kako se prije, možda ne samo i treneri, nego igrači domaći kod nas, i nije Osijek jedina sredina, nisu toliko dovoljno cijenili, pa ljudi su se uvijek pitali, imate i dugi staž i sjajne rezultate, sve, zašto niste nikad trenirali neki drugi klub u prvoj HNL, dakle, evo, možda iz vlastitog iskustva, koji su osnovni razlogi, znamo da puno vas je toga i vezalo za Osijek, ali naravno i drugi su neki utjecaji bili u pitanju, jel? Pa vidite, kad malo razmislimo sad, pa ja ne mogu baš se sjetiti puno naših trenera iz Osijeka koji su trenirali neke druge klubove osim naš Osijek. Jel? Da bi trenirao neki drugi klub, moraš napraviti neki stvarno dobar rezultat, kao što je možda u ovom momentu napravio Zekić, pa je bio sa Osijekom, ne znam, pobjeđivo PSV i napravio je dobre rezultate, uzdigao, pa normalno da može birati možda neke klubove po Hrvatskoj ili ne znam, negdje i vani, kao što je bio. Ali neki drugi naši treneri tu domaći baš i nisu imali neku priliku, jer teško je sad neko će uzeti u Rijeci ili ne znam u nekoj klubu nas iz Osijeka kad imaju oni svoje trenere odlične i stvarno nas ima puno. Mi ovdje možemo biti treneri Osijeka i eventualno nekih slabijih klubova u odnosu tu u okolici. Nekom se možda i posreći da bude na pravom mjestu ili neki njegov prijatelj, menadžer gdje ga spomena na nekoj večeri u Zagrebu gdje se uglavnom to sve odlučuje, pa onda postaneš trener, ne znam, Gorice, Šibenika, Istre ili tako nekih klubova. E sad, da se pita mene ili neke nas, tu mi bi bili treneri, ali naravno da ovisiš o puno stvari, rezultatu, onom svom PR-u, hoće li te neko prezentirati, neće, ima tu puno stvari, kao i u životu, ne samo u nogometu. Tako je, da, možda sa poveznica, i znate se, ako ste dobri sa današnjim trenerom Osijeka Bjelicom, bili ste i bivši suigrači još kao igrači, da imate taj jedan čvrst karakter zapravo i da ne date na sebe, mislim, bilo sad nećemo o tome pričati, situacija nekada i u klubu i sa strane, da su možda neke stvari uvjetovali, evo, znamo se, onaj zadnji odlazak kad je bio predzadnji u stvari, da ste sami odlučili otići iz kluba, jel? Pa meni se čini da sam jedini koji sam dao ostavku tu u Osijeku, kao trener Osijeka. Ne sjećam se baš nekog da je sam otišao i na svoju štetu što se tiče ugovora i svega ostaloga. Otišao sam sam. To je tako bilo normalno. Imam svoje viđenje, ne dozvoljavam da mi se neko, ne znam, miješa u posao, iako to nisu ni činili, ali naravno ovisiš o puno stvari. Igrački kadar je taj koji određuje najčešće koji će biti. Svi treneri, hrvatski treneri su odlični treneri. Bio sam nešto i vani i vidio sam i upoznao sam i neke druge trenere, tako da mi se bez straha možemo uputiti bilo koje te države, ali ne možemo otići, ne znam, u Premier ligu osim naših izbornika kao što su bili Slaven Bilić ili ne znam Niko Kovač i to. Znači, moraju biti treneri koji su prošli one najviše stepenice, to je reprezentacija ili eventualno iz Dinama što su otišli par trenera, a svi mi ostali smo osuđeni na neki, ne znam da li je to Azija, da li je to Bliski istok, Afrika ili je ovdje kod kuće. To je tako, e sad, neko ima više sreće, neko manje. Tako je, da, i moram pitati sad što se tiče HNL-a, prve HNL, ako možete dati objektivan odgovor, znamo da navijate za Osijek, da ste Osječani, imaju li šanse bijelo-plavi ove sezone uzeti neki trofej, vidite kako igra Dinamo koji nije Bajan, Hajduk, tu je Rijeka, ali jako zanimljivo prvenstvo. Pa evo, vidjeli ste zadnja 2-3 kola, svi mogu izgubiti koji bod, znači svi su oni tu, sva ova 4-5 klubova su u igri, prvenstveno mislim na Osijek, Rijeku, Hajduk, možda čak i manje, moje mišljenje, da pariraju Dinamo za i prvenstvo, a naravno i u kupu. Tako da Osijek je stabilan klub, ima širok izbor igrača, iskusnih igrača, dobrih igrača. Kolega Bjelica sigurno to najbolje radi
kako zna i ne sumnjam da će nešto ove godine biti u vitrinama NK Osijek. Odlično, da, ali evo sad vratimo se na ono najvažnije. Ako zadržite ovo mjesto na koje sad imate u vrh ljestvice druge Hajne, što vam doista i želim, imali sada BSK kao klub uvjete za ulazak u prvu ligu i evo, imaju opcija možda igranja u gradskom vrtu i to i evo, poznajete li nešto sada što se tiče planova uprave? Možete li igrati na godinu prvu ligu? Pa koliko sam ja upućen, to licenciranje ide u siječnju, uh-huh. Tako da što se tiče momčadi, to je ona moje prioritet. Mi ćemo nastojati izboriti što je moguće bolji plasman, da li će to biti prvo, drugo, treće ili neko, ne znam, niže mjesto, ne znam. Ali ako uspijemo biti prvi, znači to je preko noći uprava kluba na čelu sa predsjednikom može odlučiti da idemo u prvu ligu, što je moguće i realno. Ali gledajući, kažem, klub koji je stabilan, koji uredno izvršava, znači, obveze prema igračima, neće biti čudo ako budemo se umiješali, odnosno možda bili stvarno kandidat za prvu ligu. Tako je, ali dobro, sad možda prerano pričate, mislim o tome, imate tu obaveze u Bijelom brdu, ali danas sutra kao trener još uvijek imate velike ambicije, vjerujem da želite voditi jednu veliku momčad u prvoj HNL, zašto ne ponovno NK Osijek u borbi za vrh? Pa čujte, to nije do mene, to je do nekog drugog. Naravno da nema svima cilj koji radimo u tome u nogometu, da imamo ambiciju, da li će to biti NK Osijek ili neki drugi klub, to ćemo vidjeti. Ja sam profesionalac, otišao sam iz Osijeka, sam htio raditi u seniorskom nogometu nakon 3-4 godine koje sam bio u omladinskom pogonu, zadnje 3-4 godine prije odlaska u Bijelo brdo, tako da ko zna šta sutra nosi, a naravno da mi je želja biti trener što je bolje moguće momčadi, a možda bude i BSK u prvoj ligi. Odlično, neka tako i bude, ali evo za kraj možda još jedna rečenica, samo što možete obećati svim pristalicama vašega kluba u srijedu protiv velikog Dinama, dakle, ono što će vaša momčad pružiti? Pa vidite, kao i do svaku utakmicu koju mi igramo, ja kažem, bitno je da damo sve od sebe, svaki igrač koji strči od nas u stožeru, navijači da nas poprate, mi ćemo dati sve od sebe, samim tim ćemo već pobijediti, ja sam se to malo našalio, ali neki put je pobjeda i kad ne pobjediš, znači kad daš svoj maksimum, ako je protivnik bolji, znamo s kim igramo, Dinamo ponajbolja hrvatska momčad, šta će biti, oni su kao malo u nekoj krizi, često se znalo da i desi da ispadnu favoriti od nižerazrednih klubova. Mi se nadamo da bi to moglo biti možda i u srijedu. Odlično, evo i želimo doista da se to ostvari ne samo i za vaš uspjeh, jer pomoćete NK Osijeku s time jer se bori za taj trofej. Tomislav, puno hvala na gostovanju emisiji, puno sreće i želimo da ostanete tu gdje jeste, da budete prvi, a onda ćemo pričati možda još o ambicioznim pričama sljedeći put. Hvala ti. Hvala još jednom, evo cijenjeni gledatelji, bila je to zanimljiva priča, vjerujemo, razgovor sa našim sjajnim gostom, trenerom Tomislavom Steinbrücknerom. Čuli ste svi koji volite nogomet, ne samo navijači BSK, u srijedu od 15 sati u Bijelom brdu, aktualni prvak Hrvatske, dolazi Dinamo u osmini finala kupa, sve ćemo to pratiti kao naravno i bijelo-plave i ostale utakmice. Evo Osijek sutra protiv Rudeša igra u Zagrebu, ali prije nego što to najavimo i tu utakmicu, pogledat ćemo i podsjetiti se kako su pobijedili hrvatski dragovoljac u subotu i što su poslije utakmice kazali kapetan ekipe Mile Škorić i trener Nenad Bjelica. Mislim da smo jako dobro radili cijelu utakmicu. Nažalost, nismo protivnika otvorili, što se kaže, na vrijeme sa jednim zgoditkom. Morali smo čekati do 70. minute i onda, naravno, takim utakmicama iz jednog zalutalog metka možeš i primiti gol. Ipak nismo protivniku ništa dozvolili. Praktički 90 minuta im nismo dali ni jednu šansu i moram čestitati svojim igračima prije svega na strpljenju, ali moram reći publici na strpljenju. Jer naravno, svi očekuju protiv zadnjeg na tablici koja je primila do sad ekipa koja je primila 33 gola, neki brzi gol i neku golijadu. Ali navijači su stvarno bili strpljivi isto i gurali su nas do tog gola, osjetili su da momčad želi, da momčad hoće. I ovaj plod tog strpljenja nas, navijača, došao je taj gol i kažem, zaslužena pobjeda. Puno ubačaja i sa jedne i sa druge strane, iz prekida, nekoliko zaista pravih prigoda spašavala je goste i vratnica, prije toga Greda i onda 13. udarac iz kuta, 71. minuta i konačno pogodak. Da, kažem, to je rezultat bio tog pritiska koji smo radili do te minute. Stvarno, momčad je imala puno prekida i puno ubačaja i htjeli smo danas sa dva napadača koji dobro igraju glavom
imati puno ubačaja i oni su, bilo ih je dovoljno, nisu uvijek bili najprecizniji, ali kažem, iz jednog kornera smo zabili gol i tamo smo ih pobijedili u Zagrebu iz dva prekida. To je naše oružje i dok god može se pobijediti iz prekida, mi ćemo to pokušavati. Ova je zadaća odrađena, ajmo se malo posvetiti onome što nas čeka idućega tjedna. Prvo Rudeš. Tako je, da. Nakon toga sam htio reći Rijeka, ali znam da ćeš se posvetiti isključivo kupu. Moramo se regenerirati dobro. Danas smo imali skaute na utakmici koji su pogledali Rudeš, imamo dosta materijala njihovih, tako da maksimalna priprema kao za najozbiljnija moguća, kao za svaku utakmicu i vjerujem naravno u prolazak u sljedeće kolo. Dobra je atmosfera, pobjedničko ozračje i to je ono što također treba istaknuti. Osjeća se ta jedna pozitiva. Pa dobro, puno puta smo rekli kad smo bili u nekoj negativnijoj malo fazi da pobjede čine to, da ekipa igra se puno više samopouzdanja, se puno više vjere u samog sebe. Momčadski izgledamo dobro, danas opet nismo primili zgoditak u Koprivnici isto tako. Tako to pokazuje stabilnost defanzivnu momčadi. Još uvijek stvaramo dosta šansi, ne iskorištavamo baš, onako rekao bih, ni 30% toga što stvorimo, ali dobro, toći će i to, nekad se dogodi utakmica da iz jedinog šuta pobjediš, tako da treba biti optimističan, vjerovati u ove dečke, vjerovati u ovaj projekat i nadam se da ćemo na kraju svi biti zadovoljni. Na kraju, Nenade, evo samo još jednom, kada si i ti spomenuo navijače, i ova proslava sa igračima na kraju nam pokazuje koliko njima znači kada vide da svaki igrač daje sve od sebe na terenu i zaista su bili uz momčad. Nema ih puno, ali su vjetar u leđa. Pa ja kažem, nek dođe 1000-2, ali nek budu uz momčad i stvarno, ako na kraju treba momčad izviždat, nek izvižde momčad. Ali danas je momčad stvarno dala sve na terenu, isto bi rekao da su navijači dali sve od sebe. Tako da, evo, zajednički došli smo do uspjeha i onda je normalno to slaviti. Teško izborna pobjeda, ali naravno, potpuno zaslužena, nismo dragovoljcu dozvolili apsolutno ništa, ako se ne varam. A s druge strane imali smo dva bezbroj prilika, znali smo da će biti teška utakmica gdje stoje u bloku. Teško je to probijati nešto kroz kombinatoriku, većina me to dođeš na bok pa centaršut i tu se stvarao pritisak. Imali smo da i okvir gola i puno prilika, evo hvala Bogu, zahvaljujući pogotku od Mihe, slavimo. Jedan gol za tri boda, to je ono najvažnije. Svi bismo mi htjeli da je ponekad to uvjerljivije, pa tako i danas, ali tri boda je bio taj ulog i nije se smjelo kiksati u današnjoj utakmici. Apsolutno, naravno, svi mi i naravno da i naši navijači očekujemo možda utakmicu s više golova i prilika, ali kažem, i ovo je dragovoljac koji je definitivno puno bolji nego s početka prvenstva i pojačan za neke igrače, i tako da vidjeli smo i neke njihove prijašnje rezultate. Kažem, dobro su se branili i mi smo bili koncentrirani i dobri. Kažem, pokušavali smo, nije to lako, ali zaslužena pobjeda. E sad se možemo posvetiti utakmicama koje slijede. Prvo treba preskočiti Rudeš u osmini finala Kupa Hrvatske, a onda slijedi derbi s Rijekom na Rujevici. Apsolutno, taj derbi uopće ne gledamo dok ne završimo utakmicu s Rudešom, koja će isto tako neće biti lagana. Naravno da smo ogromni favoriti, ali ako ne uđeš 100% kao protiv Vukovara u prijateljskoj, teško je dobiti danas bilo koga, tako da maksimalno koncentrirani idemo proći kup. Da, i danas je već trener Nenad Bjelica imao novu najavu za sutrašnji ogled protiv Rudeša, to možete pogledati u sutrašnjim vijestima. U 13 sati bijelo-plavi igraju s prinos na HNTV-u, želimo im puno sreće, naravno pratit ćemo njih kao i sve druge klubove i ono što nas čeka, Belišće dočekuje Hajduk. I kad smo već kod Belišća, ponudimo vam sad priču iz Grada papira o povijesti kluba NK Belišće i o školi nogometa. U 2-3 minute nam je ukratko to predstavio tajnik nogometnog kluba Belišće, Darko Novoselnik. Nogometni klub Belišće osnovan je 1919. godine, znači prije dvije godine smo proslavili 100 godina organiziranog igranja nogometa u Belišću. A od samog osnutka nogometa u Belišću bazira se na radničkom, na kombinatu Belišće. U to vrijeme je drugo ime bilo te firme, ali uglavnom su počeci nogometa kreću od radničke, kako bi rekao, klase koja je počela igrati nogomet, gdje se prvo nogometni klub zvao Polet,
da bi kroz povijest mijenjao ime do gdje je došao do današnjeg imena nogometni klub Belišće. Danas igra u trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi Istok. Aktualni smo prvaci treće Hrvatske nogometne lige. Lani smo eto igrali kvalifikacije za popunu druge lige sa nogometnim klubom Jarun. Nažalost smo izgubili, ali smatramo da smo na dobrom putu, kako je nogometni klub Belišće početkom Republike Hrvatske 2-3 godine igrao i u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi. Nama je želja i navijačima nogometnog kluba Belišće želja da u dogledno vrijeme igramo u drugoj ligi. A pošto je na godinu reorganizacija, jedan od ciljeva nogometnog kluba Belišće je igranje u jedinstvenoj trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi. Unutar kluba djeluje i škola nogometa koja broji nešto manje od 180 dječaka koji igraju igramo u 6 dobnih kategorija. Znači imamo prednatjecatelje, početnike, mlađe pionire, starije pionire, kadete, juniore i imamo kategorije koje se još ne natječuje. Svaka kategorija ima svoga trenera. Mi u ovom dijelu dosta poklanja tome da bivše igrače educiramo, da ih motiviramo da se bave trenerskim poslom. I tu smo na dobrom putu da poprilično smo podmladili trenerski kadar i na dobrom putu smo da motiviramo naše trenere, jer samo edukacijom se danas može pratiti nogomet koji napreduje iz dana u dan kao i sve drugo. Evo, vidjeli smo zanimljivu priču iz Belišća. Da upotpunimo kompletno ovu nogometnu temu u prvom dijelu emisije, mi ćemo ponuditi sada i našu rubriku koja inače bude na kraju treće HNL Istok. Odigrano je 12. kolo, odmah ćemo vidjeti rezultate i nogometaši Belišća su uspjeli pobijediti u gostima Croatia Đakovo. Dakle, ponovo su se vratili na pobjednički niz 3:2. Inače, Slavonac Bukovlje Slavonija 0:1, Slavija Omladinac 2:1, Čepin Darda 2:2, Vuteks Vukovar 0:2 i dalje nova pobjeda Vukovara, Kutjevo Orioli 3:0, BD Marsonija 1:0, Našk Sloga 4:0 i Graničar Zrinski 1:2. Dakle, Vukovarci su ostvarili novu pobjedu i drže vrh ljestvice. Oni su sada i dalje prvi sa 3 boda prednosti nad Belišćem i Zrinskim iz Jurjevca. Sad ćemo pogledati i ljestvicu. Dakle, imaju taj vrh i te momčadi, mislim, te tri koje sam sad spomenuo, će se vjerojatno i boriti za naslov prvaka do samoga kraja, ali vidjet ćemo kako će se dalje razvijati utakmice. Dakle, Vukovar, Belišće, Zrinski, slijede Marsonija, Croatia Đakovo, Graničar, Slavonija, Bedem i Darda u tom prvom dijelu ljestvice. U drugom su Omladinac, Kutjevo, Vuteks, Oriolik, Slavija, Sloga i na začelju Čepin, Naški, Slavonac, Bukovlje. Naravno, treću HNL pratimo svakog vikenda, odnosno ponedjeljka, pa i sljedeće ćemo 13. kolo. Mi ćemo sada ponuditi blok sportskih priloga, najviše događaja koji su održani tijekom vikenda, neki dan, dva ranije, najviše odbojka, muška, ženski rukomet, muška košarka i na kraju futsal u dvorani Zrinjevac. Pogledajte sve u sljedećih 6-7 minuta. Split je znao zadavati problema Osječanima prošle sezone, pa i pojačali su igrački kadar i očekivala se teža zadaća za domaću momčad u dvoboju 4. kola. Ipak, Osječani su na visokoj razini od samog početka prvenstva i Split su dobili bez većih problema s 3:0 u setovima. Utakmica je bila jednosmjerna na stranu domaće Murse u narančastim majicama, koji čak i nisu igrali u najjačem sastavu i maksimalnim angažmanom, ali i to je bilo dovoljno da utakmicu rutinski privedu kraju. U prvom setu bilo je 25-22, u drugom samo 15 poena za Split, a u trećem 19. Mursa Osijek tako nakon 4 odigrana kola drži prvo mjesto na ljestvici s istim omjerom kao i Zagrebačka Mladost. I očito je da će se te dvije momčadi i ove godine boriti za trofeje u prvenstvu i kupu. Momčad trenera Marija Teperta djeluje još snažnije i kvalitetnije i moglo bi biti velikih uzbuđenja ove godine u odbojkaškim natjecanjima. U sljedećem kolu Osječani su gosti kod Marsonije, pa im u gradski vrt stiže ekipa Gorice. Klubovi koje odbojkaši zdrave mogu riješiti i sa svojom drugom postavom. Osječke plave na Zrinjevcu došle su do 4. pobjede u ovom prvenstvu uz pravu dramu na kraju utakmice, ali uzbudljiv dvoboj dviju podjednakih ekipa svih 60 minuta. Od početka dvoboja bilo je izjednačeno. Osijek je imao minimalno vodstvo, najviše +2 u prvome dijelu, da bi Sesvete to stigle i preokrenule, te su na odmoru one imale 2 gola razlike.
U nastavku utakmice povratak domaćih i onda uzbudljiva završnica gdje su se ekipe izmjenjivale u vodstvu. Na kraju je mlada Petra Frančić zabila gol za pobjedu od 31-30 i veliko slavlje plavih uz pjesmu Grad na Dravi danas slavi. Dora Lacković ponovno je bila najefikasnija sa 9 golova, Lucija Humel zabila je 8, a Petra Frančić 5, dok kod Sesveta 9 golova Lane Jurine, a po 7 su upisale Mija Tupek i Lucija Krezo. Želim čestitati svojim djevojkama na dobroj igri i što su uspjele održati koncentraciju do kraja utakmice i minimalnim gol razlikom pobijediti Sesvete. Također curama iz Sesveta čestitam na dobroj igri i na pruženom otporu. Mi se dalje okrećemo da utakmicu sa Lokomotivom odigramo maksimalno dobro koliko možemo, ali najveća koncentracija ide dalje za nadolazeće utakmice koje su nam bitne i gdje trebamo osvojiti bodove. Mislim da smo stvarno odigrali odličnu utakmicu, kako u napadu, tako i u obrani. Stvarno su nijanse presudile o tome tko će biti pobjednik i čekamo vas u Sestama. Ovako smo nešto slično izgubili u prvom kolu od Umaga i rekao sam djevojkama da će nam se to vratiti sigurno zbog borbenosti i htjenja. Evo, večeras se to upravo dogodilo. Nemam šta reći, malo smo imali više grešaka nego obično, još uvijek ne možemo da pokrpamo tu rupu u odbrani koju imamo na igranje mene za Gorščak. Nakon 7 odigranih kola rukometašice Osijeka ostale su na 7. mjestu sa 4 pobjede i 3 poraza i drže priključak s 3 ekipe od 3. do 5. mjesta koje imaju 2 boda više. U sljedećem kolu Osječanke su gošće Lokomotivi u Zagrebu, pa onda za 2 tjedna na Zrinjevcu u derbiju dočekuju ekipu Zrinskog. Spličani su u gradski vrt došli kao favoriti u susretu 7. kola HT Premier lige, ali očekivao se možda jači otpor domaćih žutih koji je pak izostao. Gosti su slavili sa visokih 104-66 i tako u svim elementima igre nadigrali osječki sastav koji je pak u ovom dvoboju pokazao svoje slabosti. Već nakon prvog dijela igre gosti su imali 13 koševa razlike, a na odmoru su otišli sa plus 23. U nastavku susreta, unatoč silnim promjenama, nije izostala razlika u igri i gosti su samo povećavali prednost sve do konačnih plus 38. Najefikasniji igrači utakmice bili su McLena sa 25 koševa iz redova Splita, Perasović je zabio 17, dok od Osijeka Šime Lisica imao je 18 ubačaja, Makoji 15. Osječani ipak nakon 7 kola imaju 3 pobjede i 4 poraza i nalaze se na 7. mjestu na ljestvici, a nove bodove tražit će u sljedećim susretima protiv slabijih momčadi, ali prije svega uz igru koja mora svakako biti puno bolja nego ovim nastupom protiv sastava Splita. Sljedeću utakmicu vrijednosnice igraju u petak u 18 sati u dvorani Jug protiv KK Šibenke. Bila je to iznimno efikasna utakmica za osječke bijelo-plave i malo tko je vjerovao da će susret protiv ekipe iz istog ranga natjecanja završiti s toliko velikom razlikom. Osijek je za 2 klase bolja ekipa i to je pokazao na parketu, a uz iskusne igrače Pandurevića koji je zabio 5 golova, kapetana Čavara koji je zabio 4, dva mlada igrača su se posebno istaknula, Anton Šerić i Dalibor Wilhelm s 4 postignuta gola. Mi smo se u slačionici dogovorili dati sve od sebe, bez obzira na rezultat, ići uvijek na sljedeći gol, igrati čvrsto i odgovorno u obrani i rezultat je produkt toga. Dobro, uvjerljivo ste danas odigrali u Kupali, u prvenstvu imate 2 pobjede s 2 utakmice. Evo, ti si novi došao, kako ocjenjuješ ovu ekipu, jel možete ostvariti ambicije? Ekipa je odlična, znači kvalitetna pojedinačno i grupno, treniramo dobro i očekujem da će se to isplatiti, vratiti na teren. Naravno da smo shvatili utakmicu ozbiljno kao i svaku, rezultat je taj koji pokazuje 22-1 koji je i realan. Naravno, ne trebamo nikog podcijeniti zato što je liga je duga jako, ima još puno kola za odigrati, a nama je naravno cilj povratak u prvu ligu što prije. Momčad je puna iskusnih igrača, ali i novih mladih koji se žele dokazati i napraviti karijeru u ovom sportu, poput Antona i Domagoja, te naravno igrati u najjačem rangu natjecanja. To mi je cilj, zato što odigrao sam samo jednu utakmicu, to zadnje kolo protiv Uspinjače, što mi je dalo, kako se zove, neki dodatan motiv za daljnju karijeru, da još se više trudim i da postanem, naravno, kako se zove, što više
bolji u tom sportu? Svakako da mi je plan ostati u Osijeku, igram futsal već neko vrijeme i evo, ovo mi je za sad vrhunac karijere, ali nastavit ćemo dalje i trudit se i dokle dođe. Osječani su u drugoj ligi skupini Istok prvi na ljestvici sa dvije pobjede iz dva susreta, a sljedeći vikend su slobodni jer je Našice odustalo od natjecanja, a onda su domaćin ekipi Gradiške za 8 dana na Zrinjevcu. U srijedu se igra finale regionalnog kupa, a Osječanima će protivnik biti bolji iz ogleda Vinkovci Gradiška. Osvajač regionalnog kupa plasirat će se u osminu finala Hrvatskog kupa. Da, i evo što se tiče ovog posljednjeg priloga, odmah najava, dakle u finale je ušla ekipa Nove Gradiške, tako da će oni biti protivnik momčadi Osijeka u srijedu u dvorani Zrinjevac od 18 sati, borba za osvajanje regionalnog kupa i plasman u osminu finala Hrvatskog futsal kupa. Poziv je svima upućen u dvoranu Zrinjevac da podržite bijelo-plave. Mi ćemo u posljednjem dijelu emisije ponuditi sport triatlon koji smo već imali u našoj emisiji Teme dana, doista sjajni rezultati Osječkog kluba, tri tim, više o tome, o tom sportu i onome što čeka zapravo u budućnosti sve triatlonci, ali o svojoj karijeri pričao nam je trener kluba Aleksandar Tompa. Jedna izuzetno uspješna sezona, nakon prošlogodišnje malo čudne, ova ipak bolja, kvalitetnija što se tiče natjecanja, nije bilo toliko otkaza, a što se tiče rezultata izvanredni i evropski, možemo reći međunarodni rezultati, a i dobri domaći rezultati što se podrazumijeva. Pa ja ću izdvojiti prvo Ivanu Granoša koja je osvojila treće mjesto na Balkanskom seniorskom prvenstvu u disciplini sprint triatlon i srebrnu medalju u štafetnom triatlonu. Ona je ujedno i prvakinja Hrvatske u disciplini akvatlon u Bilju ove godine. Odličan rezultat opet ostvarila Maja Urban koja je treću godinu za redom prvakinja Hrvatske u disciplini dugi triatlon koji se odvio na Korčuli. U istoj toj trci na istom mjestu Matej Jukić je bio vice prvak države i to je prva seniorska muška medalja na što smo posebno ponosni. Mlad smo klub i konačno imamo i muškog natjecatelja koji je kompetitivan koji može nam ostvariti kvalitetne rezultate na državnom nivou. Ono što je Matej napravio dodatno je na međunarodnoj sceni, on je odradio Ironman utrku u sklopu Europskog prvenstva u Rotu u Njemačkoj i tu je ostvario rezultat od 8 sati i 27 minuta i što je ujedno i treći najbolji rezultat u Hrvatskoj svih vremena u toj disciplini, što je izuzetan rezultat jer je on relativno mlad triatlonac u smislu da se bavi 5 godina sa triatlonom i ima 27 godina. Pred njim još dosta godina kvalitetno bavljena. Znamo da su u tim disciplinama najbolji triatlonci preko 30 godina, tako da ga čeka puno kvalitetnih rezultata uz rad kakav on već posjeduje, to se može još popraviti. Da, klub je osnovan 2016. ali vi ste još 94. počeli prvi sa ovim sportom i mislim da ste prvi Hrvat koji je istečao, odnosno Ironman, jel? Da, pa ja sam 2010. godine tako reći spletom okolnosti odlučio napraviti jer sam ja 2000. godine 2001. bio ozlijeđen, prekinio sam se triatlon pa sam bio daljinski plivač, bavio sam se daljinskim plivanjem, a 2009. sam odlučio pokušati odraditi i napravio u Klagenfurtu taj Ironman, tako reći da prvi Slavonac koji je to napravio. Odlično, ali tu i bavili ste se drugim sportom, odnosno kondicijski trener i košarci i evo možete nabrojati sve klubove gdje ste radili. To bi već trajalo, pa da, bio sam kondicijski trener u vrijednosnicama, bio sam, prošle godine sam radio i kao kondicijski trener u odbojkaškom klubu Mursa, radim i sad, samo što više ne stignem puno, imam, tako da kažem, pomoćnika, tako da mi je to sad sekundarno, ali sam radio i to i radim s osječkim tenisačima, tako da ima posla, ali mislim da kako triatlon klub napreduje, da će moja koncentracija sve više biti na triatlon klubu i da ću sve manje raditi van kluba. Naravno, to još ste samostalan trener koji treba sigurno stručnu pomoć, jer teško je voditi školu triatlona i seniora, ali ajmo se vratiti ono najvažnije, ključno, razlika u distancama i svi brkaju triatlon, akvatlon, znači duatlon, tu je olimpijski triatlon, malo da nam to opišete gledateljima.
Pa da, pa to vam isto kao što imate i odbojci, sad kad već spominjem odbojku, imate odbojku na pijesku, jel tako? I tako da svaka disciplina ima svoje podgrane i tako i triatlon ima akvatlon i duatlon. Akvatlon je samo trčanje i plivanje, duatlon je bicikl i trčanje. Da to ne. Ali triatlon treba razlikovati, znači Ironman utrke, to su vam poludistance, pola od Ironmana koji smo spominjali, to je 3800, 180 km i maraton, to je Ironman, pola od toga je polu Ironman. A olimpijska vertikala, to kreće od olimpijskog triatlona, tu imate 1500 metara plivanja, 40 km bicikla i 10 trčanja. To je olimpijska disciplina. E sad, od toga je nastao sprint koji je pola od toga i normalno da najmanji rade super sprint i najnovija olimpijska disciplina je takozvani štafetni triatlon, gdje dva muška i dva ženska natjecatelja se u nizu kao u štafeti, u plivanju ili u atletici natječu. To su vrlo kratke distance, tako da imamo evo, taj drugi set medalja na olimpijadama. Spominje se da će treći set biti i sprint ili super sprint, tako da triatlon se razvija, vrlo je popularan u svijetu i za razliku nekih sportova tu se uvode nove discipline, olimpijski programa, znate i sami da neki sportovi ono, čak i ispadnu iz olimpijade, ali se nemaju tu masovnost koju ima imaju sportovi poput triatlona ili plivanja. Evo sam za kraj, Hrvatska gdje je u ovom sportu u svijetu, je li osječki vaš klub je jedan od najboljih u Hrvatskoj? Pa sigurno da sa ovim rezultatima mi spadamo među najbolje klube u Hrvatskoj. Ono što je jako bitno u pojedinačnom sportu, imate pojedinca koji to može, klub može imati 2-3 pojedinca i izuzetno uspješne rezultate. Mi u svijetu zaostajemo dosta, kao što zaostajemo iskreno i u plivanju, trenutno i u biciklizmu i u trčanju. Naravno da i u triatlonu onda otprilike imamo refleksiju toga. Trudimo se to raditi. Osijek ima evo, reprezentativku Ivanu Granoša koja je jedna po meni od rijetkih koja ima mogućnost da uhvati priključak i da pokuša u nekim narednim godinama ostvarivati rezultate koje bi nešto značili na evropskoj i na svjetskoj sceni. I evo, s triatlonom smo polako došli do kraja emisije, već ste čuli u najavi sutra bogat sportski događaj i nogomet, kup utakmice, Rudeš Osijek u Zagrebu, Našićani rukometaši Nexia igraju drugo kolo Europske EHF lige protiv ekipe Savehofa i Švedske 18.30 u Našicama, srijeda ponovno nogometni futsal dan, sve ćemo to pratiti, obavijestiti nas u našim emisijama. Mi se vidimo ponovno u petak u temama dana, što se sporta tiče, u punom pogotku opet za 7 dana u isto vrijeme. Hvala vam na pozornosti i doviđenja. Pokrovitelj emisije Pun pogodak.